zvukovi Rafala bili su stvarno jako veliki, vjerujemo i kao gest sile. Ovdje, iako je trebalo sve završiti u 19 sati, traju još uvijek, dok će biti građana i sa time će završiti još jedna spektakularna obljetnica Dana državnosti ovdje na Zagrebačkom Jarunu. Toliko od nas. Stvarno impresivan dan na Jarunu. Hvala, Sara. Je, itekako. Rafali su vidjeli smo u zraku, a idemo sada uz pomoć virtualne tehnologije pogledati kako ruta kretanja izgleda iz njihove perspektive. Iz zračne luke u Velikoj Gorici krenuli su put Zagrebačkog Jaruna gdje su pozdravili okupljene na proslavi. Potom su se podijelili u dvije formacije, čuli smo, jedna je kreće put juga, a mi slikom pratimo drugu koja oblijeće sjever, istok i središnju Hrvatsku. Prva postaja Zagorje, pa prema Varaždinu gdje su skrenuli za Koprivnicu, Bjelovar, Viroviticu. Put prema istoku nastavljen je sjevernom stranom Slavonije do Osijeka i Vukovara. Potom južnom Slavonijom do Banovine gdje skreću put Like prema Kninu. U isto vrijeme druga formacija iz Dubrovnika je krenula u smjeru Korčule, Hvara i Brača, pa preko Omiša, kroz dalmatinsko zaleđe put Splita, Šibenika i Zadra. Kad je počeo naš dnevnik, bili su iznad Kvarnerskih otoka te okružili Istru i preko rijeke krenuli kući. Iako na stranicama MORH-a piše kako je cilj ove akcije preletiti područje cijele Hrvatske, jedno su županije u objavi službene rute ipak izostavili Međimursku. Na današnji dan prije točno 35 godina, 30. svibnja 1990. godine, konstituiran je prvi demokratski izabrani višestranački sabor u Hrvatskoj i na taj se datum slavi Dan državnosti uz neke izmjene. 2001. godine koalicija oko SDP-a za Dan državnosti proglašava 25. lipnja i tako se obilježava sve do 2019. kada HDZ-ova vlada opet vraća 30. svibnja. Kao što sam vjerovao da će hrvatski narod reći svoju zrelu riječ na prvim demokratskim izborima iz kojih je proizišao ovaj Hrvatski sabor, još sam čvršće uvjeren da će on znati i moći pod vodstvom svoga istinskog predstavništva izgraditi život dostojan slobodnih ljudi u svojoj jedinoj, napaćenoj, ali svetoj domovini. Ovim riječima simbolično je počeo proces stvaranja neovisne i demokratske države. Na današnji dan prije točno 35 godina konstituiran je prvi demokratski višestranački sabor. Proglašavam da je za predsjednika Sabora Socijalističke Republike Hrvatske izabran gospodin Darko Domjan. U svojoj novoj ulozi kratko se obratio tadašnjim zastupnicima. Mislim da izražavam osjećanje svih zastupnika ako kažem da iskazano veliko povjerenje birača u ovaj sabor nalaže svima da poštujući prošlost usmjerimo svoje poglede na budućnost, da okupimo sve ljude dobre volje, sve duhovne, stručne, materijalne potencijale zemlje u ostvarenju zajedničkog cilja. Slobodne, demokratske i suverene Hrvatske. U ljeto 1990. ispred zgrade Sabora zavijorila se hrvatska zastava. S posebnim emocijama tog trenutka prisjeća se Zoran. Ja sam osobno bio u biti kad je dizana zastava, hrvatska povijesna zastava, ja kažem to je povijesna svemu drugu zastava i to je isto naša zastava bila i uvijek će biti. Ovaj dan ostao je u sjećanju brojnim građanima. Sjećam se svega, to isto su bile suze koji danas. Treba doći smijeh da se radujemo. Emocije su bile velike emocije, ali sad to još jače. Emocije su prekrasne, evo vidimo da sad živimo u ovom prekrasnom ambijentu. Svima nam je puno bolje i moramo imati jedan pozitivan stav. Na to neka nas podsjete svi koji su život položili za domovinu. Svečani protokol za Dan državnosti imaju državni vrh. Polaganje vijenaca, sveta